Lijepi pozdrav, dobar dan. Tema današnje presice je prijedlog zakona o pomorskom dobru i morskim lukama koji je sutra na raspravi u Hrvatskom saboru. Riječ je o jednom zakonu koji radi se novi zakon nakon 20 godina, ali ono što želimo poslati poruku i što želimo reći je sljedeće. Pomorsko dobro je dobro od interesa za Republiku Hrvatsku. Hrvatska, otprilike trećina teritorija Republike Hrvatske, nalazi se u pomorskom dobru. Od naših 20 županija, tu grad Zagreb neću ovaj put ubrajati, 7 županija ima pomorsko dobro. U pomorskom dobru godinama vlada nered. To je srebro jedne države. To je prostor koji država, o kojem država treba voditi računa. Taj nered možete imati priliku vidjeti svako ljeto kad se bacaju oni ručnici u more jer je more nasipavano i bespravno su napravljeni različiti molovi i različiti molići. I umjesto da jedna suvisla država napravi jedan pristojan i suvisli zakon koji će riješiti taj problem i taj nered, oni taj nered rješavaju novim neredom. Ono što smo se svi naučili, kad u jednom resoru postoji red, kad postoje pravila ponašanja, onda od toga imaju koristi i dobro svi. Kad to ne postoji, onda imaju koristi samo neki. I naša vlada, umjesto i naše ministarstvo, umjesto da je odradila niz okruglih stolova, ja doma imam barem 3 ili 4 knjige koji su radili vrhunski stručnjaci o tome što treba s pomorskim dobrom, kako treba upravljati s pomorskim dobrom, oni to ne rješavaju, nego taj nered koji je u prostoru zaista uvode novi nered. Dakle, ono što treba ovaj čas znati sljedeće. Linija pomorskog dobra u Hrvatskoj još uvijek za cijelu Hrvatsku nije utvrđena. O liniju pomorskog dobra ucrtava Državna geodetska uprava. Oni su tu uveli i obvezu da se u gruntovnici to definira, što uopće nije problem. Ali onda taj problem rješavaju jednim novom platformom za koji će biti nadležno Ministarstvo pomorstva i prometa, a to su nova baza podataka pomorskog dobra. Dakle, umjesto da krenu od početka, oni su krenuli od kraja, odnosno sredine. Zašto? Zbog pojedinačnih interesa. Dakle, vi danas kad gledate Vis, otok koji je, Vis nema utvrđenu liniju pomorskog dobra, kad pogledate naše otoke, nema. A ono što je godinama rađeno, godinama su rađene devastacije i nasipavanje mora. Dakle, o nasipavanju mora, o tome što će biti s prostorima koji su nasipani, o tome nema ni riječi. I onda, vrhunac svega, oni koji će biti zaduženi za rješavanje problema na pomorskom dobru, znate ko su? Komunalni redari. Komunalni redari koji su zaduženi za problem tabli, problem nelegalnih terasa, problem otpada, problem cijepljenih i necijepljenih mačaka i pasa, i sad će se oni baviti i pomorskim dobrom. Jedino s čim se do sad ne bave, koliko ja znam, nisu rastave braka. Pa možda u ovoj državi ni ne treba više zakona. Treba svako reći koji je interes, koji mu je interes u prostoru i uvidimo komunalne redare koji će onda sređivati stvari. Ono što je poruka, poruka je vladajućima. Došli ste s jednim zakonom iz kojih samo se čitaju interesi pojedinaca. Došli ste apsolutno nepripremljeni, nije odrađeno sve što treba odraditi i jedna pristojna zemlja koja zaista želi biti pristojna bi ovaj zakon povukla i napravila i potrošila jedno vrijeme i energiju za napraviti jedan pristojan zakon ako zaista želi upravljati svojim prostorom, ako sustav i zemlja i država želi upravljati svojim prostorom, a ne pojedinci. Hvala lijepo.